možemo zaključiti da je danas 380 vojnika na raznim lokacijama po raznim zadaćama raspoređeno diljem cijele Sisačko-moslavačke županije na način da prije svega sudjeluje, kao što vidite ovdje u Majskim Poljanama, na sanaciji prometnica i pristupa kako bi kontejneri mogli doći u domove. Isto tako sudjelujemo na izgradnji naselja koje će biti privremeni smještaj za negdje oko 10 osoba kao što to danas u Petrini. Također tu je postavljanje danas kontejnera i mobilnih kućica po raznim lokacijama kako je to dogovoreno u suradnji sa stožerom. Na ovaj način Hrvatska vojska sudjeluje kao potpora civilnim institucijama u podjeli hrane, podjeli obroka, isto tako i dostavi svih onih najpotrebnijih namirnicama na najudaljenija mjesta. Konkretno u svim ovim zadaćama oni su odvijali tokom cijeloga vikenda, sudjeluje više od 680 vojnika. Možemo zaključiti konkretne podatke da je 11 km raznih prometnica sanirano, dovedeno u stanje da mogu se kretati nesmetano druga vozila, više od 176 metara raznih klizišta je dovedeno u nekako stanje sanacije i sigurnosti. Također imamo više od 11 šatora, ukupno 44 šatora je postavljeno na raznim lokacijama. Također tu je i 4 mobilna kampa, također tu je jedan šator Alaska, dakle sve ide u skladu sa onim kako je i najavljeno od početka, da će Hrvatska vojska biti tu na korist svim građanima i potpora svim ostalim civilnim institucijama koje su sudjelovali u ovim sanacijama potresa. Ono što je bitno da sve te zadaće, sve oni silni zahtjevi koje dolaze svaki dan i u Ministarstvu obrane i ovdje dečkama na terenu, upućujemo da sve što se događa, događa se preko stožera. Brojevi su jasni, od danas je aktivna i službena web stranica. Svi kontakti koji dođu tako kod nas bit će opet praćeni na stožer, tako da evo zamolim građane koji imaju nekakve zahtjeve da to čine preko stožera, ne direktno Hrvatskoj vojsci, ne Ministarstvu obrane. Mora imati sustav koji iza sebe ima svoje odgovornosti. Dakle, svaka ova sanacija koja je ovdje napravljena, ona ima i svoju posljedicu i nadam se da ćemo takav način uspješno obaviti zadaće do kraja.